Osječki vatrogasci među kolegama iz cijele Hrvatske poznati su po požrtvovnosti i angažiranosti koja je vrijedna svake hvale. Iskazivali su se u nebrojenim požarnim sezonama na Jadranu, do kataklizmičkih događaja, poplava, migrantskih kriza, pandemija, pa nažalost i potresa. U Petrinji su bili među prvima koji su stigli u pomoć. Dakle, moram istaknuti da se toga 29.12. da su, kada se potres dogodio, već u 17 sati naši djelatnici su bili upućeni na samo mjesto događaja. Cijelu noć, dakle poslije putovanja, oni su odmah bili na terenu i prihvatili su takvu vrstu intervencije. Zahvalnice i medalje uručene su 25-orici pripadnika Osječke javne vatrogasne postrojbe za požrtvovnost u intervencijama na potresom pogođenim područjima. Uručene su im u ime Hrvatske vatrogasne zajednice te u ime vatrogasne zajednice Petrinje. Pa moram priznati da je to bilo dosta nestvarno. Znači, slike su bile apokaliptične. Mi smo, mislim, jedina generacija ili nas nekolicina da smo prošli i ratne godine u postrojbi, poplave koje su se dešavale oko grada Osijeka i na kraju nas je zadesio i potres. Krovovi razrušeni, sve u mraku, znači bez struje, ljudi na ulicama, lutaju, ne znaju ni sami gdje će, tlo vam podrhtava u svakom trenutku, jednostavno taj osjećaj čak mislim da možemo usporediti s onim ratnim i mislim da je čak i gori nego što je bilo za vrijeme rata. Ali moram napomenuti da su naši dečki pošli na osposobljavanje, znači po europskim standardima, gdje su završili određena osposobljavanja uz kolege iz Francuske. I moram napomenuti da je Osječka vatrogasna postrojba, odnosno vatrogasni spasilački tim iz Ruševina, jedan od 4 tima u Republici Hrvatskoj i smatram da su jako dobro odradili svoj posao, s obzirom na ono što nas je zateklo tamo. Inače, uz bok po spremnosti s Osječkima stoje i svi drugi vatrogasci s područja županije. Ali imamo dobre ljude, dobre vatrogasce, znalce koji znaju odraditi taj posao i onda nas svagdje cijene i dočekuju raširnih ruku jer znaju da ćemo im pružiti pomoć koju su tražili. U današnjoj prigodi naglašeno je kako vrhunski vatrogasci, u ovom slučaju oni osječki, nisu samo jamstvo sigurnosti nego i ponos grada. Prava prilika za iskazati zaista i zahvalnost i poštovanje prema svim našim pripadnicima javne vatrogasne postrojbe grada Osijeka, ne samo ovih 25 danas nagrađenih, već svima, jer zaista naši vatrogasci su nekako spremnija postrojba. A kako bi to i ostali, u narednom će razdoblju kroz suradnju s gradom Osijekom biti u fokusu obnavljanje opreme i voznoga parka.